Marko Rašić. Mi čekamo još nekoliko trenutaka da dođe ovdje donos i da izvijesti javnost što se točno dogodilo. Ostanite na ovom. Izjavu će dati načelnik policijske uprave Zagrebačke, nakon toga smo spremni za eventualno kratka pitanja, naravno uz vaše razumijevanje da smo upravo u tijeku očevida i da budemo podosta konkretni, šturi i lijepo vas molim kad postavite pitanje da samo kažete iz koje ste medijske kuće i da se predstavite. Izvolite načelnik. Evo, dobro večer. Možemo reći da smo noćas oko 21.30 OKC policijske uprave zaprimio više dojava da se u Cimermanovoj ulici došlo do uporabe vatrenog oružja. Dolaskom na mjesto događaja zatečeno je 6 smrtno stradalih osoba, od kojih 2 muške, 3 ženske i 1 dijete. U tijeku je očevid kojim rukovodi zamjenik županijskog državnog odvjetništva iz Velike Gorice uz stručnu pomoć ekipe za očevide policijske uprave Zagrebačke i veštaka Centra za kriminalistička veštačenja i ispitivanja Ivan Vučetić. To je ono što možemo u ovom momentu reći. Ima li preživjelih kao što su neki mediji izvijestili? Na mjestu događaja je zatečeno i jedno dijete koje je neozlijeđeno i koje je zbrinuto. Isto tako možemo reći da imamo jednu osobu koju dovodimo u svezu sa izvršenjem ovog dijela i za tom osobom se intenzivno traga. Znači nije uhićen kao što je također objavljeno? Ne. Čujem da su neki mediji objavili. Znači osoba još nije uhićena, ali je dovodimo u svezu sa ovim događajem i za njom se traga. Na koji način tragate za tim osumnjičenikom? Postavljeni su, jel tako, policijski punktovi po Zagrebu, ulazu, izlazu? Možete objasniti na koji način tragate? U potragu su uključeni sve policijske snage, svi rodovi policije, kriminalistička policija, temeljna policija, specijalna policija i sva naša tehnika s kojom raspolažemo. Je li točno da na ulazima i izlazima iz Zagreba imate punktove na kojima također tragate za osobom? Vidjeli smo na Mostu Slobode policijske službenike koje pregledavaju vozila. Pa u skopu potrage smo poduzeli sve potrebite mjere kako bi što prije naš počinio. Što bi mogli? Živjela beba u bolnici, ali to točno informacija. Beba je zbrinuta i beba je neozlijeđena. Radi li se o 7-mjesečnoj bebi? Radi se o bebi, da. A znao se motiv? Da su 2 muške i 3 ženske osobe, to znači da nije točna ova informacija da je čak 4 djece ubijeno. To su odrasle osobe. Ne, odrasle osobe, samo se radi o jednom djetetu. Koje starosti? Pa starosti je dijete rođeno 2009. Koliko će trajati očevid? Vjerojatno vrlo dugo. Potraje se očevid. Cijeli dan, sutra. Teško reći. Teško. Imate li barem nekakve informacije da su navedene osobe ovih dana prijavljivale možda kakve prijetnje ili je bilo intervencije? Nije bilo intervencije. Zadnja intervencija policije na ovoj adresi bila 2011. godine, ali se radi o događaju koje se ne dovodi u svezu s ovom. Ali se radi o istim osobama? To, te 2011. je li policija djelovala zbog istih osoba koje su... Policija je bila postupala na ovoj adresi, ali se taj događaj ne dovodi ni u kakvu vezu s ovom. Imate li indicije da je ubojica pobjegao automobilom? Ne možemo o tome očeviti u tijeku, mi za počinitelje tragamo. Što bi mogao biti motiv? Teško, ne možemo o tome govoriti. Očeviti u tijeku, evo, to je ono što možemo reći, znači šta se dogodilo, da 6 osoba smrtno stradalo i da jednu osobu dovodimo u svijetu sa izvršenjem tog djela i za njim se traga i to je to. Je li ta osoba možda pokušala uspostaviti kontakt sa policijom i ima namjeru se predati? Ne možemo o tome. Detaljima, da budemo nešto znali konkretno, evo, na vrijeme. A mislite li da bi otkrivanje identiteta te osobe ubrzalo potrebu? Izvješćemo vas kad budemo znali. Je li se potraga za ubojicom proširila na područje van Zagreba? Potraga je na području cijele Republike Hrvatske. Eto, hvala lijepa. Hvala lijepa. Poštovani gledatelji, čuli ste izjavu Marka Rašića, načelnika policijske uprave Zagreba.